Sve vas skupa pozdravljam sad, da li neko posebno, ja uglavu manje više zna sve ovdje, ima od mojih poslušnjaka, zapovjednika 66. Bukovnije, ovi kako kažu, Ile Brliće, Iko Bago, Miljana naša koja je došla tada, ja ne znam, imala puno i 18 godina, sve škole prošla u grudama, u logistici, Nino, naš tu, ovaj, Ademi se sitio kad mu je daje jednog džipa crveno i Ademi mislio da to leti po zraku, zrak koji ima auspug, one kromirane gore, crveni džip, kojega je, znači, cijelo ratište, cijelu dinaru sa tim džipom, a dala mu je prometna uprava sektora, znači, iz Gruda, gdje je Miljana vodila glavnu riječ, ali uvijek bi nazvala mene, treba ovo, treba ono, u šifarnik smo mi imali, dogovarali, oni dogovore dole, onda ja kažem daj Miljana, pa ne može to sve tako, jer ne postoji, ima i Hrvatska vojska, mora dobiti nešto te logičke, znali smo se šao, dobro smo se poznavali, i sjećam se, ide Hrvatska vojska, Hrvatske snage u Lut, Miljana kaže, ali idu i naši iz KVO, idu, možeš li riješiti odore, ja kažem, mogu odore. A kako ćemo gori znakovlje, jer ima kod nas ušiveno hrvatski generali i visoki časnici, imaju ušiveno HV tu, na, znači ovdje na reveru. A kaže ona, ne znam šta ćemo, mi smo na brzini napravili KVO i tako su išli i tako je bilo. Hrvatska vojska i Hrvatsko vijeće obrane, to su jedne snage, to su hrvatske snage, to je jedan narod. Jedan je bio vrhovni zapovjednik i on je bio glavni. To je predsjednik svih Hrvata, dr. Franjo Tuđman i njegova lijeva desna ruka, ratni ministar obrane Gojko Šušak. To su glavni, a mi smo samo izvršavali njihove zapovjedi. To su dva čovjeka bez kojeg ne bi bilo slobodne nezavisne države Hrvatske, ali i hrvatski narod na prostorima Herceg Bosne, ne znam koja bi bila sudbina. Svi vi dobro znate kad su četnici prišli Neretvu, kad su bili blizu vas, gori iza ovog restorana Udovica, gdje se dobra janjetna jede, kad je bio glavni stožer ovdje kod vas u Čitluku, kad se ide znači, prema Neretvi, tu prema ovom hotelu u kojem smo boravili, pa tu je spavao kasnije i načelnik glavnog stožera Tihomir Dašić, tako da ću ja vam malo neke svoje šokadu dogodovštine ispričati iz tog vremena. Samo istina o generala Ademija, to je knjiga Ratni dnevnik generala Rakima Ademija. Znači, u ovoj knjizi on je napisao točno što je on radio, kako je bilo svakog dana i to je jedinstvena knjiga u Hrvatskoj jer je vodio bilješke, bio je školovan, sposoban bilješke svaki minut. Ako ga netko upita, danas se možda nitko od nas ne bi sjetio neke stvari, ali kad su nam presali meni prije njega 10 dana i to naš odavde susjed veliki policajac, ja za njega nisam čuo da bi prve, vi možda znate, neki su kad je bio glavni tajnik HDZ-a, kad je bio zamjenik predsjednika HDZ-a, ne znam Vaso ga zovu, ne pojma ko je taj, ja u ratu nisam za njega čuo, kad nam je presalo ovaj, stanove, hvala Bogu da je Ademi sklonio te bilježnice, dobro ih zakopao u tuđe dvorište, da je u svoje ti njegovi specijalci kad su kopali sa Damita, da ima tamo baštu, sad i Popov je postao 150 specijalaca da nam prikopaju sve oko maslina jer bi se mi izjezali. A Demi, gdje su Dobrički dnevnici, on meni kaže pod maslina, ono malo kako ima naglasak njegov, ne je on rekao pod maslinom, nego pod maslinom. Obzirom da su ti naši, pa da još uvijek taj milicijski mentalni sklop, kad su slušao telefone njegove i moje, upali su meni ustanu ujutro u 4 sata, 2 muškarca, 1 ženska, znam ja što je najgore, jedan je bio iz Imotskog, Irena Jurišić iz Središnje Bosne, sve naši jabi koji su se prodali za jurne škude, a Vaso je zapovjedao tada, znači tražili su ne da generalu Gotovini pomognu, nego da mu ne mogu. I kakve topničke dnevnike, topničkih dnevnika mi je uopće bilo. Ali evo general Rakim Ademi, tak kako je govorio pod maslina, oni su mu upali, najprije su upali tuđi stan, ispod njegova stana, vidjeli su, nisu toliko možda poznavali Ademija, ujutro je bilo rano u 4 sata, a Lanita je malo krupnija žena, tamo je sitna ženica od ovoga, i je stan ispod njega, upali njegov ustan, vidi da je pogrešao, i onda siš kod njega. Ja čujem na vijestima da mu pretresaju stan,
A prijatelju staje dole, jer on mene tjedan dana prije zvao, ko smije hrvatskom generalu da pretresa stan? Pa dobro, ja kažem, ne može nikom, zezla se, već oni kod mene unutar prave ovaj zapisnik, uzeli papira, šta će uzeti, ništa kad imam kući, a imam, hvala Bogu, ali ne držim ja to, ovaj, to je zakopano, ne znam više, nije, nisu. I nije podmaslina, ali dobro da je ova demija podmaslina, jer šta se desilo? U međuvremenu dok je on bio u vozilu, voze ga prema rodnom mjestu supruge njegove Rugoznicu, zove ga Marin Ivanović koji je bio odvjetnik generala Ante Gotovine. Znači to je sve Golgota koji je prošao general Rakima Denić, zato ovdje imate šta je prošao, ne dao Bog nikome. I 7 mjeseci što je bio u Hagu i što je suđen u nedačnom džepu, a ne, da ne govori o njegovim junačkim dijelima, a to ćete vi pročitati sve, a on će govoriti o operacijama, da ćete moći, znači, iz toga vidjeti koju Golgotu je prošao general Rakima Denić. I tada u jednom momentu do njega sjedi policajac, Marin ga zove, nosim ti ono, znaš što si tražio. Ma vraga nosi, nego da oni vide oko tih karata, jer je pomagao odvjetničkom timu generala Ante Gotovine. A oni su tog odvjetnika Marina, kad izišao u Dugopolju, lišće na ruke, ukapse ga, nima nikakvih papira. Mislim, ja još nikad, do sve razne naši prijatelji, kolege, ja ih ne zovem suboci. Jer ja ih nisam vidio, vidio sam jedino 93. godine kad su bili u Libnu, za Josipa Manolića, potajno snimali šta radi hrvatska vojska na prostorima Libna. Znači bili su izdajnici tada i tako su bili to dan danas i tako su i završili. I kad bi jedni ademi počeo malo mucat, ne odgovara, ja kažem, pa šta je? Ne mogu da razgovaram, ne mogu da razgovaram. A vidi, ja kažem, prijatelju, mi smo ko braća, kako sam ja mogao prije tjedan dana. I oni se ovdje voze prema Rogoznici, ali njegov jedan susjed gore i on ima te masline, ima 4500 kvadrata, ima 45 maslina. I susjed ide sa šukarama, tače, kako ovdje kod nas kažu kariola, goni ono na njemu radno odijelo, a ti vasini milicajci, jedan dio je naših policajaca koji su se kasnije radijem ispričavali, idu iz Šibenika, njih 150 specijalaca, i uhapse tog čovjeka i tače. Jer oni misli da on ide po te totničke dnevnike, da ide pod masne. I oni su prikopali maslinik 4500 kvadrata i sada devi viče da hoće Bog da još koji put dođu, jer već sad on mora sa svojom krču da napravi masu. Evo, to vam je... To vam je prava istina. Dragi koji tu je, znači, naš ovdje prvi čovjek grada Čitluka, naš Marin, tu ja imam uspomena, čak imam jednu. Osuđen sam i otežao za nogometni klub Brodnju i za nogometni klub Redarstvenik, bio je dedo pokojni Primorac, to je Mije Jelića, za nogometni klub Stolac, za nogometni klub Tomislavgrad i za nogometni klub Hrvatski Dragovoljac. Znate kolika je danas meni da moram vratiti, legli su na svojim onima, ali mi lijepo osobi votali, 12 miliona kuna, što sam pomagao svojim, neka kaže itko, nikakve kave, ja sam za zimsko, baš u ovo vrijeme je bilo zimi, da se ide Brodnju, hvala Bogu da se idu rekreirati u objekte gdje su nekada partizanskih generala, supruge, ljubavnice ljubovale u Bašku Polju. A normalno da sam potpisao i kad sam na sudu rekao, žao mi što nisam potpisao još više, ali toliko me čelče da sam ja jedini u Hrvatskoj na toj crnoameričkoj listi, na toj crnoameričkoj listi sam od 2003. Ovdje je vaš jedan susjed koji se bori, čovjek izišao iz zatvora od one naše šestorke, samo je Valentin Ćurić na toj listi. Ja to imam tu u autu, na engleskom, pa da vidite. Meni je došlo prije 15 dana da me neće s kim da produžujem. Ne brige me, ja se obišao Ameriku, uzduž i popriko, sve ostalo. Međutim, problem je što ne možemo nigdje otvoriti nikakva tekućeg računa zadnjih 12 godina, ne dao Bog to nikome. Znači, mirovina, ništa, možete dobiti, znači, samo kao ono, zaštićeni račun na ruke, ali nikakve niti možete ti rad, ništa zadnjih 12 godina. Ja imam velike obaveze ovdje prema Čitluku i nadam se sada na ovoj našoj izbornoj skupštini izabrani general Krešić za predsjednika Hrvatskog generalskog zbora, a ja sam njegov zamjenik, jer ja ne mogu biti predsjednik, jer nemam pravo potpisa. Ali mi nećemo prestati boriti se.
do posljednjeg pripadnika Hrvatskog vijeća obrane dok ne bude riješen. I ako ne riješimo sada 66. pukovniju za izgradnju cesta, ovdje od vas su bili svi koji su bili u Ždjeri, cijelu Dinaru, Goliju, Prelikoradi sa Zoranom Prskalom, tu koji je bio boks, bio zapovjednik, Prsna, jel tako? Tako Prsna, prosta, to je Brune Stojića rođak, ja znam kad sam ono osmicu otišao, kiler skinuli, pa ja mobiliziran na tore, sve popravili. I ovdje mogu da o tome, ne knjigu, nego napisati 10 knjiga, dok ne riješim te ljude. I netko mi je rekao, jedan naš pripadnik kojem ja nisam uspio riješiti mirovinu, u koalicijima je od kada je stradao na Masenci, to je pokojni Marko Musa. Znači Marko Musa, ja sam se borio, ali kad došao Jozo Rado što je sve otišao naopako, on je najprije rekao da će on se riješiti, pa su oni sirota išli naopako tamo tražiti, pa onda je tražio od pojedinaca koji su dolazili da i protiv mene govore, sve ostaje nažalost nije riješeno, ali ako ikad riješimo, riješit će se njegov, pa za ostatke obitelji da dobije. Znači imamo 2300 pripadnika, umrli preko 400, i dok i Marinko ja ne riješimo, mi smo već ovdje možemo povjerenju vama, mada to nitko ne zna, znamo nas dva i još dva čovjeka koja idu s nama, idemo kod predsjednika vlade. Uvijek je prva točka HVO inženjerija. Budemo mi ošte gore ostalo, jer mi odgovaramo samo onoj dvojici na Mirovoj, Franji Gojku, više nas ušutkati ne može nitko. Nekada ja možda budem i grub, ali boreći se za svoj narod, boreći se, jer ministar Šušak prije nego što je umro, kad su ga ospavljivali, rekao je, stvorili smo slobodnu i nezavisnu Hrvatsku državu. Garant ostanka, opstanka Hrvatske države je, znači, Hrvatska državna sila. Hrvatska državna sila je Hrvatska policija i Hrvatska vojska. Ako je Bog odlučio uzeti mene, neka makar ostane čif. Još koji godinu. Čif je predsjednik, predsjednik je tuđman. Međutim, za godinu dana umri čif, odnosno godinu i par mjeseci, i tada on meni kaže, oni ga uspavljuju s onim morfijom, ja ga držim za ruku, da, to je nastavak. Kaže, nismo riješili trajno pitanje Hrvata Bosne i Hercegovine, vidim da nismo ni danas riješili, ne onda nije postignut dogovor, što će biti s onom našom jednom sirotinjom, i ona suza ide ovako iz lice. Ja ga sanjam, pa usudim se reći tjedno po dva, tri puta i tu njegovu suzu. Ja pitam sve ovdje nas, možda mi pojedinačno smo se snašli i riješili sebe. Što je sa našim narodom, što je s našim braniteljom, što je na braniteljima, što je 12.500, znači redovne Hrvatske, pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, što je sa 3.500 novaka, što je sa 15.000 stradalnika, što je sa 2.312 pripadnika inženjerije. Dok ne riješimo, do posljednje mi ćemo se boriti. Do 2000. godine riješili smo, vidim tu gospođu Sabić, znači kako smo mirovine, to je supruga poginulog hrvatskog branitelja, kako smo rješavali Marinko i ja, kad kaže Marinko, general Kešić i ja, predsjednik hrvatskog generalskog groba i ja kao zamjenik, rješavali smo južno bojište dok smo bili u ministarstvu obrane, mi više nismo institucijama vlasti. Mi moramo, znači, nekada i džonom grupu na ove, pa čak i sa našim kolegama i suborcima, ali oni imaju dobru volju. Evo, ja vraćam se odmah poslije ove, ima sutra jedan sprovod u Kutinoj supruge, umrla neka sestrična mlada, ali mi ministar Tomo Medved rekao što ja mogu pomoći, dao mi je službenog vozača i svoj auto. Uvijek za ovakve stvari daju nam logički. Jer mi da bi došli u Čitluk, nam i nitko ne plaća, mi smo kao i razvojačeni, nama treba cestarine 700 kuna, kombi imamo kupljena Europska unija, to smo se izborili. Na takav način, trebala je goriva 2000 kuna, da ništa nećemo ići nego na politanke na kumpi i zavim Todorovićku. Znači, mi smo od toga tražimo logistiku, niti je dobijamo. Zato kažem, hvala ovdje gospodinu Marinu Radišću koji je pokrio ovo sve, koji je glavni logističar ovdje, jer bez njega ne bi bilo ove promocije. Ovdje vidite dvije čuge. Jedna je hrvatski generali i admirali. E sad vi ćete reći od kuda od dvije knjige, promocija je samo jedne knjige. To je istina, samo istina. Ali ja ove utlizi ne govorim, jer generala Demi morate ga sraći od on tako tečno i temeljito vam govori o svakoj operaciji, da tu knjigu mora imati svaka obitelj.